širenjem poslovanja smatramo da je naša dužnost biti odgovoran i prema zajednici, prema okolišu, prema stanovnicima, tako da će se i projekt, mogu i reći, proširiti i na kontinent. Znači, djelovati na stvari i akcije na koje kao pojedinci i zaposlenici možemo dobro djelovati, a to je što je ono što je nama relevantno, more i priobalje, morski život.